Ponedeljak 6.9.2021. Evo Sarajevo, grad koji u sebe nosi nespričanu priču kao ja, pjesnik iz Irana. Evo Sarajevo, rijeka Milatska teče nasmijena i prozori gledaju. Turisti iz različitih zemalja kao da su našli ovdje svoju izgubljenu ljubav. A ja, pjesnik iz Irana, pokušavam sve ovo da opišem, ali nedostaje riječi. Od djetinjstva sam gledao prirodu i poglede ljudi imali su nespričane riječi. A ja uvijek sam želio da opisujem ono što vidim, ali nikada to nisam uspio.